Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas pričamo o sigurnosti i spašavanja života na vodi. A s nama je danas spasilac Antonio. Antonio, dobrodošao. Hvala lijepa, hvala na pozivu i odmah da naglasim da po pitanju vode i obitavanja na vodi na okolini niko nije u potpunosti siguran, što je jedna velika zabluda. Ukoliko imamo dobru vještinu plivanja da je to zagarantirano, moramo svi biti svjesni svojih mogućnosti i znati kako su naše granice s kojima baratamo po pitanju obitavanja u vodenoj okolini. Hvala ti što si naglasio to odmah na početku. A postoje li osobe koje bi trebale biti dodatno na oprezu? Da, po pitanju obitavanja na vodi posebno su ugrožene osobe sa kroničnim bolestima i adolescenti koji su više ovako skloni dokazivanju i samim tim pretjerivanju u svojim granicama, što često znala jako loše rezultirati. Kao što si napomenuo već na početku, utapanje je zaista ozbiljan problem. Možeš li nam reći koliko je to učestalo? Utapanje je zapravo gušenje u vodi, što znači da će posljedično dolaziti do smanjenja kisika u stanicama i tkivu, što će rezultirati oštećenjem mozga i zatajenjem brojnih organa. Utapanje je jedan od vodećih problema u svijetu, a samim time je i u recimo top 10 razloga nesretnih slučajeva kod djece od 5 do 14 godina, a po pitanju Hrvatske čak u top 5 najčešćih načina nesretne smrti. Imaš li kakvi savjet za naše gledatelje? Kako postupiti kada se nalazimo u vodi ili u blizini vode? Pa savjeta ima dosta, ovdje su neki najbitniji. To je definitivno da se ne ulazi u vodu nakon konzumacije alkohola, do 1 sat nakon konzumacije jela. Također, nepotrebno izlaganje suncu bi se trebalo izbjegavati i samim time ulaženje u vodu direktno nakon dugog izlaganja suncu isto nije dobro. Po pitanju nepoznatih područja, skakanja u nepoznate dubine također izbjegavati i držati se sa nekim, znači nikad ne plivati samo u nepoznatom području. Bilo bi dobro održati se na područjima osiguranim sa spasiocima i slušati njihove signale po potrebi. Također, posebno upozorenje za roditelje koji imaju malu djecu, paziti na njih dok se igraju i u pličaku i izvan vode, zato što su djeca sklona, dakle mogu se utopiti u pličoj vodi i nekakva recimo razlika od dubine bi se brzo mogla desiti, pa bi se dijete moglo puno lakše utopiti nego bilo ko drugi. A ono što je bitno za naglasiti, ako se nađemo u scenariju koja nam je potrebna pomoć, bitno je ostati smiren, jednom rukom se održavati na vodi, plutati na leđima, a drugom rukom dozivati u pomoć. I ono što je još bitnije naglasiti, ako vidimo nekom kome je potrebna pomoć, odmah u istom trenutku reagirati, pozvati najbližnjeg spasioca, neku službu, s drugim ljudima se dalje čuti, zvati hitnu pomoć i tako dalje reagirati što brže moguće. Hrvatski Crveni križ također ima vrlo važnu ulogu u spašavanju života na vodi. Možeš li nam reći nešto više o tome? Naravno, Hrvatski Crveni križ vodi službu spašavanja na vodi po međunarodno priznatim standardima, provodi tečajeve za osposobljavanje spasioca, instruktora za spašavanje i voditelja spasilačke postaje i samim time vodi evidenciju svih koji su to položili i same obnove licenci. Osim toga, važno napomenuti da Hrvatski Crveni križ propisuje pravila spasilačkih postaja i procjene rizika na bazenima i kupalištima. Hvala ti na pojašnjenju. A možeš li nam sada objasniti na koji način netko može postati spasilac? Kako biste postali spasioc, morate položiti naš tečaj za osposobljavanje za spasioca. Nužni uvjeti za pristup tečaju su da osoba ima 18 godina, znači da je završila srednju školu i da ima upisan zadnji razred srednje škole, te uz važeće zdravstveno uvjerenje. Također to su nužni uvjeti za pristup, a kad za osobu imate uvjete, ona može pristupiti inicijalnom dijelu, što znači da mora biti sposobna poznavati tehnike plivanja kraul i prsno, te moći otplivati 400 metara za manje od 8 minuta i preroniti 25 metara udalje. I što se događa kad osoba uspješno završi taj tečaj? Znači, ovim kandidatima koji su završili tečaj izdaje se uvjerenje o osposobljenosti za profesionalni rad u spasilačkoj postaji i na otvorenim vodama i na bazenima. I važno naglasiti da to uvjerenje, odnosno ta licenca, vrijedi 2 godine. Tako da spasioci svake 2 godine moraju pristupiti obnavljanju licence. A postoje li još neke edukacije koje provodite? Pa postoji nadogradnja za spasioce, to je dakle rad u otežanim uvjetima kao što su nekakve poplave, nabujale rijeke ili nevremena na moru, gdje Hrvatski Crveni križ provodi tečaj za osposobljavanje interventnih jedinica za te otežane uvjete, koji rade na takvim područjima gdje se bave evakuacijom stanovništva, pomaganjem čak i tragalim za nestalima i rasprostranjivanjem humanitarne pomoći na takvom području.
I za kraj, možeš li podijeliti našim gledateljima zašto bi neko postao spasilac i priključio se spasilačkoj službi? To je jednostavno prilika da svako da neki dio sebe da bi pomogao drugima. Osim toga, to je jednostavno divna količina ljudi, pune pozitive, stvarno jednostavno dobri kontakti i rad s takvim ljudima u prilikama da pomoći drugima, jednostavno stvarno nešto divno. U današnje vrijeme za ove sve utjecaje koje društvene mreže i neke loše stvari imaju na mlade, ovo je recimo jedan jako dobar i pozitivan smjer razvoja za mlade za dalje i jednostavno stvarno odgovorna vještina kojom bi se svako mogao ponositi. Jako lijepo sročeno, Antonio. I dragi gledatelji, tako smo stigli do kraja još jedne epizode. Za kraj, Antonio, imaš li ti nešto za poručiti našim gledateljima? Važno je za kraj naglasiti da sigurnost na vodi osim o spasiocima ovisi o nama samima, tako da je tu plivanje jedan jako ključan faktor, te bi naglasio svima da dobro znaju plivati prije obitavanja na vodenim površinama, tako da smanje rizike sebi i da slušaju znakove spasioca i obično propisa Hrvatskog crvenog križa. Također koristio bi ovu priliku da pozovem sve zainteresirane koji bi htjeli postati spasioci, da se informiraju o tečaju na stranicama Hrvatskog crvenog križa. Tamo će naučiti vještine koje koriste tokom cijelog života, a možda s tim vještinama jednom i oni spase život nekom drugom. Hvala ti puno, Antonio, i na sudjelovanju i na svim korisnim informacijama. Dragi gledatelji, vidimo se u idućoj epizodi.